Dobar dan svima i dobrodošli na kanal. Evo jednog super brzog recepta sa raznim sezonskim povrćem. Šta imamo u frižideru možemo kombinovati. Recept može biti za doručak, ručak ili večeru. Odlična kombinacija, šarenilo ukusa i mirisa. Probajte pripremiti brzu pitu na ovaj način. Slijedite postupak pripreme. Ovdje su nam svi osnovni sastojci. Krompir, jedan paradajz, jedna tikvica, dvije glavice crvenog luka. Najprije pripremamo smjesu. Dodamo u zdjelu dva jaja, jednu čašu mlijeka. Čaše su od 200 ml. Pola čaše ulja. Začine jednu kašćicu soli, malo vegete i bibera. Sve dobro omutimo. Dodat ćemo 290 do 300 g pšeničnog brašna, tip 500. I jednu kesu praška za pecivo, 13 g. Ponovo sve dobro umutiti. Ukoliko se niste prijavili na kanal, a želite da pratite sve nove recepte, učinite to sada. Slijedi priprema povrća, sve dobro usitniti na što sitnije kockice. Umjesto tikvice možete koristiti paprike. Krompir je osnovni, količine možete kombinovati po želji. Dodali smo paradajz jer dadne jedan lijep ukus ovom jelu. Nakon što smo izrezali povrće, dodajemo u smjesu i sve dobro promiješamo. Hvala.
rendani krompir dodati u smjesu. Dobro procijediti i promiješati da se lijepo sjedini sa smjesom. Pripremiti tepsiju za pečenje. Potrebno je premazati sa malo ulja. Smjesu rasporediti preko cijele tepsije i naša brza pita je spremna za pečenje. Pečemo u dobro zagrijanoj revni na 180 stepeni oko 35 minuta. Rasporediti preko jednu kašičicu ulja. Poslije 35 minuta naša pita je gotova. Sada možemo poslušati i uživati u fantastičnom ručku. Uživajte, dragi moji, i vi. Drago mi je što ste pogledali video do kraja, hvala vam. Ako vam se recept dopao, možete mi pisati i nastaviti pratiti kanal. Do sljedećeg videa, šaljem vam puno pozdrava!